Još jedan sastanak ministara odgovornih za upravljanje nuklearnom elektranom u Krškom, koja je u zajedničkom vlasništvu Slovenije i Hrvatske. Slažu se da je elektrana u energetskoj krizi odigrala ključnu ulogu. Međutim, pitanje trajnog odlagališta nuklearnog otpada neće biti rješeno do kraja 2025. kako predviđa međudržavni ugovor. Skupaj smo ugotovili. Zajedno smo ustanovili da će zbog kašnjenja pri izgradnji deponije Vrbina na slovenskoj strani i dugoročnog skladišta Čerkezovac na hrvatskoj strani preuzimanje otpada iz nuklearne elektrane biti odgođeno do 2028. Međudržavna komisija zato nalaže da se što prije počne s gradnjom dugoročnog skladišta Čerkezovac i deponije Vrbina. Znači, jedna opcija je Čerkezovac, iće se u tom smjeru, druga opcija je ovdje Vrbina. Prema tome, stručno povjerenstvo je dobilo zadatak što raditi i očekujemo da radi onako kao što smo danas dogovorili. Hrvatska, dakle, ne odustaje od lokacije Čerkezovac neposredno uz granicu sa BiH, unatoč protivljenju vlasti u Sarajevu. Svjesni smo činjenice gorućeg problema zbog našeg interesa da sačuvamo zdravlje 250.000 ljudi na 13 opština, kako u Republici Srpskoj, tako u Federaciji Bosne i Hercegovine. S obzirom da Hrvatska vrši određenu vrstu istraživanja, također mi na teritoriji Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, imamo plan, imamo izbježna sredstva, imamo ekspert koji su već izašli na lokalitet. Filipović nije odgovorio na pitanje zašto Hrvatska ne želi trajno odlagati svoj dio, odnosno polovinu otpada u krugu elektrane, gdje se već sada privremeno skladišti. Samo da razumijemo ono logiku, racionalno, zašto onda ne tu, samo ako nije problem da to objasnite i našim gledateljima. Stručne skupine su tako dogovorili. Slovenija se nada da bi ipak moglo doći do dogovora o zajedničkoj lokaciji u Vrbini. Rok za takav dogovor je najkasnije do kraja godine. Niše koneč upanje je še vedno. Još postoji nada, iako je malo mogućnosti za zajedničko rješenje. Kao što je rekao ministar Filipović, vrlo vjerovatno ostaćemo pri tome da svaka država nađe svoje rješenje. Međutim, mislim da je odgovorno dobije politike i da još ima vremena da se maksimalno provjere sve prethodne odluke i vidi ima li nekog prostora za zajedničko rješenje. Za trajno odlagalište nuklearnog otpada u Krškom obezbeđene su sve dozvole. Međutim, još uvijek nije završen natječaj za gradnju objekta. Poništen je dva puta, sljedeći se najavljuje za novembar. Gašper Lubej, Al Jazeera, Vrbina kod Krškog.